Hello, I'm Miha da čuješ Hi, hello, I'm Ian Franco, Inače. Ali danas smo božanstveni. E zašto smo danas božanstveni, Franko? Dosta dobro pitanje. Zašto smo baš danas božanstveni? Da, da, <laughs> da. Zašto da, nikad nismo božanstveni osim danas? Istina. Mislim, danas je jedna posebna prilika, reklo bi se, jer ipak budući da radimo... Uh, o oh gods and goddesses, kao moralo bi malo zauzeti tu, tu, tu personu božanstvenosti, mm -hmm. jer mislim da bez toga ova epizoda smisla imat neće. Da, ja se slažem Tako da, uh, mora, mislim, dobro, to se zna da ja jesam lesbian Jesus, to ja već zapravo dobar dio svog života jesam božanstvo. I to je jedno od ve većih božanstva koje postoje uopće na svijetu. Uh, tako, tako, je, da tako je. Jako veliki... <laughs> reklo bi se najviše. <laughs> najviše. je ogromni broj sljedbenika, Uh, um, stvarno ono, svaki dan se šokiram se više i više. Upravo tako. Uh, I radiš dobar posao. Radiš da? baš božanski posao e, i sviđa mi se. Trudim Bravo. se, trudim se. <laughs> ovaj, evo, došli smo u još jednu epizodu Myths, Creatures and Lore, kao što i znate, ovo je epizoda koja je namjenjena vama koji uživate u mitološkom kontentu, koji ste isto onako za sci-fi, fantasy and shit like that. Općenito, ako vas zanimaju takve nekakve stvari, ovaj serijal je za vas. Ako se ne varam, ovo nam je treća epizoda. Ovo nam je, je tako? treća epizoda uh, Miss Creatures and lore, lore i zadnja ovakva epizoda ove sezone. Da, tako, tako je. da evo za s bogovi A Bože moj, ali ne brinite, nije zadnja overall epizoda od Miss Creatures and Lore, da pače doći još stvari. Ovaj uh, ali kontam, mislim, uh, mi smo već te neke stvari spomenuli u prvoj i drugoj epizodi. Na primjer, ja ću se čak i lagano s ovim nekakvim mojim stvarima nadovezati na prošlu epizodu uh -huh. koju smo radili s Kim. Tako da ako niste poslušali tu epizodu Afterlife Edition gdje smo u biti govorili o različitim depikcijama Heaven or Hell or nečega in between, otiđite to i poslušajte jer mislim da će vam dati još nekakvi kontekst za ovo o čemu ću ja pričat, ali nije nužno, tako da uh, ne brinete Samo vam daje malo dublji kontekst u sve to. Ovaj, uh, znate i sami da ovaj serijal se sastoji od... Uh, pravih mitologija, ali isto tako se sastoji od nekakvih fikcionalnih mitologija. Tako da smo se mi za danas oključili super, mi smo se da danas odlučili. Um, prvo i osnovno da ćemo raditi about gods and goddesses, ali kod drugom, Odlučili smo da ćemo napraviti baš pravi miks tih fikcionalnih i pravih uh, mm -hmm. Tako da sam ja odlučila izabrati pet fikcionalnih, a Franko je izabrao pet pravih. Pre, te, sigurno pravih, pravi, postoje upravo tako, jeste. I da, da, odmah skontate razliku. Kad kažemo pravi, govorimo iz pravih, pravih mitologija koje postoje. Tipa, ono, ne znam, grčka mitologija je svakome itekako dobro poznata i tehnički je prava mitologija. A kada ovo govorim fikcionalne, tipa pa to se odnosi na neki gaming lore ili nekakvi book lore ili nekakvi mm -hmm. film lore i tako te nekakve stvari. Tako da po tome razlikujemo pravo i fikcionalno. Upravo to, upravo naravno to da. sad da. ne mislimo da Zeus postoji, iako postoji, jako naravno. Postoji, i jako to svi znamo. Aha, ali, ali razlika je jer su te bogove što, štovali ljudi u jednom različitom povijesti. Yes. Neki se štuju dan danas, postoje dan religije dan danas, ali razlika je... Jasna, mislim kad kažu pravi i imaginarni. Uh, s tim tako da, aš. imaš ti redikula koji ove stvari fikcionalne bogove koje ću ja spomenuti, actually fucking štuju. To je isto istina. Ima, isti. ima, znači, isti doslovno isti, ja, imaš um, tih nekoliko svjetskih fanatika koji actually viruju u, u bogove koje je Lovecraft izmislio. Mm -hmm, znači, mm -hmm. actually viruju u catulomitos i onda ti ono ostane kao alright, okej. Okay, Možda i to na neki način je prava. Nekome je prava. Nekome je prava. Nekome upravo, je prava. Tako, upravo, And tako, that's ja. the thing, kužiš, sve ovo što mi govorimo, možemo mi reći kao to nije pravo, ali na kraju krajeva, first of all, šta mi znamo, Ko drugo, nekome je pravo. Upravo to, da. Yes. da. Ako And to kad ne znamo. <laughs> <laughs> A bože moj, tako je. Jedino je konstanta da sam ja lesbian Jesus. To je jedina konstanta i jedino u što vjerujem. Čak mislim da ću postati... Kako se zove? lesbianizam? Da, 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 lesbijanizam. Točnije ako baš govorimo o branši, onda da. govorimo mihin lesbianizam. Aha, da, da, kužem Razlika Naravno, razlika različna. je... Mm, <laughs> Jer, tipo u Americi ti je, na primjer, bio elenizam, po mm -hmm. Ellen DeGener DeGeneres, jeli? Da, jasne, jasne. Um, Ali zna se da sam ja u biti mother of all lesbians, zna, zna, zna se da sam ih ja osobno stvorila, Naravno. rodila da pača iz moje pizde. Ova. <laughs> <laughs> tako da, uh, yes, eto, um, ja ću pet fikcionalnih, ti ćeš pet pravih uh, Pa eto, što se mene tiče, možemo i započeti Yes uh, Mislim da je najbolje, naravno, kao i inače, da započnem ja Tako je, ja ću uh, i sandwich, znamo svi tako, već zna, zna, zna se kako to ide, <laughs> ovaj, ko prvo zato što u biti i ovi moji uh, bogovi su pravi Upravo tako to, da, ovi moji su totalno izmišljeni, tako da... tako. <laughs> Mislim da je najbolje da krenemo sa realnosti. Tako, ja tako? <laughs> s tom, ja slažem s tom. Uh, Veseli me, ajde da čujemo yes. što je za A nas. A pogotovo kada govorimo o realnosti, evo kao što sam rekla malo prije, neki ljudi smatraju da su Lovecraftian gods real gods. Mm -hmm. I onda sam ja rekla kao, pa zašto ne uzeti tu predominantnu svjetsku religiju i staviti je na broj jedan. Tako je, A Tako da se. ja sam lijepo unutar kastulu mitosa, odabrala boga koji se zove Azathoth, To jest Azathoth, Ka kako, jeli, kako ljudi pronamcaju različito. E sada, svi bogovi unutar Cthulhu mitosa ili tega all of the Lovecraftian gods, oni su svi fucking deeply disturbing. Znači, upiši bilo koje ime nekog boga u Google tražilicu i bit će šokanta. Znači, oni su svi nekakve Kolosalne veličine imaju a lot of tentacles, a lot of eyes. Često puta ljudi uopće ne mogu njih zamisliti kako oni izgledaju because nama su incomprehensible. Mm -hmm. je a pogotovo jedan od takvih bodo, bo, bogova je Azatod koji je um, zapravo uh, the most powerful god within the Lovecraftian universe. I sada ono isto to sam također spomenula u prošloj epizodi. Nikoji od ovih bogova unutar Cthulhu mitosa nisu inherently good, at least according to Lovecraftian uh, adaptations. Uh, Lovecraftov work su kasnije, inače za one koje ne znaju book series, jeli, uh, kasnije su preuzeli nekakvi ostali autori pa su se oni nadovezivali na Lovecrafta mm. i prema nekim od njih postoje određeni kao ne nužno dobri bogovi, ali ne nužno oni koji su toliko zli, pa postoje nekakve te nekakve grey lines, ali ako ćemo gledati direktno Lovecraftovu uh, adaptaciju, ne postoje dobri bogovi. Zanimljivo, to ne je jako dobri zanimljivo. Da. Tako je. Ovaj, uh, jer u biti, zašto ne postoje dobri bogovi? Radi toga što se kod njega i sve tog njegovog svemira uh, zapravo vrti se oko toga da nema nade, da smo mi nešto toliko insignificant u cijelom svemiru, da mi ne možemo ništa komprehendat i da ne možemo na ništa utjecati. Što je na kraju istina, jer kad pogledaš cijeli universe, mi smo doslovno čak ne, ni točkica. Da, depresivna istina. Znači mi na kurac <laughs> živi možemo utjecat. <laughs> da, da. I to je Love Script zapravo davno konto i zato je on prenio ovaj Cthulhu mitos koji na kraju krajeva služe kao nekakvi... Um dokaz da ništa nema smisla. Da mi ne možemo ništa shvatiti i da nikad nećemo biti u mogućnosti shvatiti nešto tako kozmički veliko. Mm -hmm. To je u biti jedna, sve jedna velika metafora. jele. Isto tako nekakva metafora na religiju, budući da je on bio ovaj, ateista, ako se ne varam, i onda je on to, to je sve nekako povezano. Ali da, uglavnom što se tiče samog Azazota, on je također poznat kao Blind Idiot God, Nuclear Chaos, demon sultan i jedan je od glavnih antagonista unutar samog mitosa. Uh, on je također boundless god, dakle on nema nekakvih granica sam od sebe, kolosalne je veličine, it is impossible za zamislit kamoli izmjerit koliko je on fizički uh, velik. Isto tako on je most powerful outer god, a outer gods su the most powerful gods. Uz njih postoje još great old ones i elder gods, ali tipa, ovima great old ones su bogovi outer gods. Ok. Jeli? okay. Ovaj, uh, I m, imaš ti unutar tog Lovecraftovog univerzuma, imaš ljude koji štuju te bogove. I oni koji tražu pomoć od tih bogova, prvo je prije svega considered as fucking insane. Jer koliko moraš biti lud da tražiš pomoć od takvih bogova. Ako drugo, they considered blessed ako ih ovi uopće ne skontaju. Jer... Uh, ako te skontaju by some slim chance i ako ti odluče pomoć, to nikad nije iz dobre namjere, ali ti ćeš instantno poluditi. You will lose all your sanity. Ne nužno zato što oni tebi žele nešto loše napraviti, nego zato što ti ne možeš uopće komprehendat šta oni žele napravit, koji je njihov cilj i ne možeš uopće njih zamisliti ni doživjeti. Jer, again, mi smo toliko mali i toliko insignificant uopće. Mm -hmm, mm -hmm. Ovaj, as a je zapravo creator of all existence. Da pače, reality je samo dio njegovog sna. On je u biti bog koji spa, spava i vječno spava i u tom snu je on stvorio all of existence. Kada se on probudi, znači nije uopće pitanje if he wakes up, pitanje je kad će se probudit. Um, tada će all of reality prestati postojati i bit će samo Azatoth because he is the actual only thing that exists. We are all just a product of his dream. Znači, svi ostali gods, all of the universe, all everything is a part of his dream. Znači, nešto kao Ivo Josipović. U, tako je, upravo, zapravo točno tako. <laughs> <Dobro>. <laughs> I ovaj, tako kada bi se on probudio, even just for a moment, all of existence would disappear. Uh, oko njega ima bezbroj dramera, plecaša, flutaša koji ga zapravo kipaju uspavanog mm. da se slučajno ne probudi. Kako fora, dobro. Jel tako? I zapravo uh, njega i njegove goals niko ne zna. Čak ni njegovi fellow outer gods ne znaju, jer je impossible to comprehend anything vezano za njega. Također, dakle, zovu ka blind idiot god, jer kako spava, on ni ne zna da je stvorio existence. Right? He's not aware of it. Uh, I ne može biti uništen, jer koncept uništavanja je njegov vlastiti koncept. He imagined destroying. Tako da on sam ne može biti uništen. I to ti je glavni dejeti i glavni antagonist unutar Lovecraftian universa. Wow! Yes! <laughs> Meni je tako žao što ti si već više puta spojila Lovecrafta, ja ga nikad nisam čito mm -hmm. i žao mi je što nisam mislim da bi stvarno trebao jer ono što je interesantno je da je on začetnik um, te neke literalne... Um, Kozmičnog kozmi, horora tako zapravo Tako je, tako je, puno puno autora uzima inspiraciju, današnjih autora mm -hmm. uzima inspiraciju upravo iz Lovecrafta Zato što je on tako dobar sustav napravio, tako ga je dobro razradio, koju, ja to znam, ali nisam nikad čitao, da, da. znam te neke informacije sitne uh, Jako, jako moćnu, moćnu, moćnu priču je on uh, sagradio koju dan-danas posluđu autori da. Uh, i... I ne samo autore nego tipa i dosta video igara uh -huh. je bejsano na tome. Tipa kada pogledaš igra Bloodborne je uh, Lovecraft uh, dosta Elden Ringa je utjecano sa Lovecraftian stvarima. Znači um općenito kada pogledaš filmove, serije, mi njegov utjecaj možemo naći u bilo kojem Uh, dijelu bilo čega što mi gledamo, što mi konzumiramo. Jer on je stvorio nešto vrlo posebno. I on je u biti napisao pun kurac toga, ali, again, uh, ljudi su preuzeli dosta toga od njega. Mm -hmm. I nastavili njegov mm -hmm. proširili njegov work. Mm -hmm. ovaj, da, jer i on je tipa... umro dosta mlad, ako se ne Da, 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 nešto. ja mislim, ne, ne, ne znam koliko, ali ja, on je umro tipa 1937. Tako, godine. Tako nešto, da, baš odavno. Davno, davno. tako je, davno. I Isto kada pogledaš, koji ovo zvuči meni ko nešto što je izmišljeno sad ono prije 30 godina, mm -hmm. ali on je to izmislio 1900. godine, kužiš? Da, like, da, da, da. That, that's fucking crazy kada ti pogledaš. Bar ja mislim da je on tada živio. E, nismo ja sigurni, da, ali znam da je ovaj, davno bilo i davno znam da je... nije ni, uh, možda nije napisao sve do kraja ili ostavio nisam siguran, to je stvari bi trebalo provjeriti. Nisam išao toliko detaljno u njega kao osobu, kao pisa. Da, umro je 37. Dobro je mislim, odlično. <laughs> <laughs> Super! <laughs> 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 drago mi je da, da si mi ga nekako oprirodnila zato što stvarno... Uh, ja mislim da čak i prije što ste ti to spanula, ja baš nisam ni znao za njegov koncept, mm. onda sam išao malo i googlat da. A, i onda sam shvatio, bože dragi, pa sve pa što se danas proizvodi da. je nekako plod yes. izravno i neizravno od njega gradova. Genijalno. Znači, I ovaj koncept ono... od vrhovnog boga koji samo spava jer je uništenje, mislim, wow. Da, I know. Wow. It is, it is, ali to doslovno ja sam ti samo spomenula sad jednog boga. Oh, da, znači ima. najpoznatiji bog je logično Cthulhu, uh -huh. ovaj ali imaš ti tu Nairlatotep, imaš ti tu tot, imaš... Uh, toliko bogova koji su prisutni unutar tog univerzuma i svaki od njih je equally fucking disturbing. Uh -huh. Ja ne mogu opisati They're so fucking disturbing but so fucking interesting. Ja u biti uh, slušam uh, znači, njegov nekromikon, to je ko ko kolekcija svih tih short stories Aha, and shit like okay, that, ovaj, ali slušam u obliku audio knjige mm -hmm. Zato što znam da bi mi uh, oduzelo puno vremena da ga krenem fizički čitati. So I'm listening u sklopu audio knjige Tako mi je lakše. Da, da. Ovaj, I stvar je fascinantno, znači stvarno je fascinantno i ono, um, ja sam za, za, za Lovecrafta u biti saznala isto prije nekakvih tipa 7-8 godina i od tada sam onako kao Jesus Christ, ok, ovo je stvarno nešto što mene, as a person who is so into fantasy and sci-fi and shit, uh, I'm so interested by that. I on je savršeno iskoristio tu nepoznato svemira, tu, tu taj vest svemir, taj, taj, taj huge mm. svemir, on je to tako dobro iskoristio i tako je dobro embodio taj strah koji mi imamo u mm hmm svega toga. Mm -hmm. Because, I dobro je on rekao, it is impossible to know and we are so insignificant. Da, da, da. da istina. Baš smo nebitni. Nebitni, totalno. <laughs> tako da, eto, ja se isto nadam da ćeš iti jednog dana se malo više uvaliti u, u, u Lovecrafta. sigurno. Samo je pitanje kad će doći Ali sigurno, <laughs> sigurno će doći na red. Um, ja se inače u ovih mojih pet bogova i božica mm -hmm. držim... Fikcionalnih, uh, tako je. <laughs> Fikcionalnih, uh, Držim se nešto iz uh, nekih pravih vjerovanja koja postoje, sljedeće ne postoje. Znamo da živimo u svijetu u kojem postoje dvije različite religije, monoteistička i politeistička. Uh, iako politeističke ri religije su bile zastupljene više u povijesti nego kod čovječanstva. Mm -hmm. uh, zašto? Zapravo razlog je dosta jednostavan. Zato jer uh, mi živimo u tehnološkom naprednom dobu. Uh, prije jednostavno ljudi nisu imali svijest i objašnjenje za neke stvari i onda su u objašnjenje za određene pojave oko mm -hmm. sebe bilo to neke i psihičke i, i, i prirodne i tako dalje tražili upravo u bogove yeah. i onda su osmišljavali bogove kako bi o, o, jednostavno mogli razumjeti svijet koji mm -hmm. postoji i naravno u svjetskim religijama politeističkim postoje neke sličnosti jer nekako mi kao ljudi Pogotovo te antropolozi, stari antropolozi su to voljeli nazivati primitivne, primitivne društva. Ja ne volim taj naziv. Da, a, da. Ali upotrijebit ću ga samo u ovom kontekstu da razumijete šta mislim po tim. Znači, društva koja jednostavno nemaju nikakav tehnološki razvoj. A, svat, kuži se te neka povezanost. Ljudi razmišljaju na isti način, vide iste stvari zapravo, ali isto tako su izuzetno različite. A, mi svi znamo par tih velikih političkih religija iz povijesti, Grčku, Rimsku i Nordijsku. Mm -hmm. To je nešto ono što, i jako su slične, zato što primjerice Rimska je izravno uzeta iz Grčke, Uh, Nordiska je jako, isto jako slična, čak i slavenska mitologija, to je nekako bilo i na tom području. Ali e, slavenska mitologija koja je u biti moja Slavenka osnovala. Tako je, upravo tako. to. I, I, jako je dobro da. To <laughs> Je, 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 u biti ovaj, ja sjećam, pa znaš onu priču Tuga Buga i tako, e, bla, bla, pa, zašto su zove Slaveni Slavenka. Tako je, ali, ali, ima smisla. Ima smisla. Ima smisla. Što ti je to ti u biti tehnički uzniva svake religije. <laughs> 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 Zad si ti lesbian Jesus da, upravo tako kružiš, što... e pa sve ima to ti je to to je to Zaboguću, sve ima Bože o, moj, e. ali da ja se nekako htio malo odmaknuti od tih nama svima poznatih politeističkih religija kao što su Grčka, Nordijska i Rimska mm -hmm. uh, i obuhvatiti neke politeističke religije koje danas postoje i više ne postoje jer se ne štuju i štuju uh, u rečnim dijelovima svijeta mm -hmm. tako da za početak ja bi išao na Maje Mm. Manje ni više nego na maje Prije ću malo o bogu Kukulkanu A, Ali, Kukulkan. da, ali da, prije da. nego što počnemo O Kukulkanu ja bi imat ću taj segment prije svako mm -hmm. Zašto baš ta religija mm -hmm. uh, okay. Tako da zašto baš maje Jako su mi interesantne Prvo oni su bili jedni od Jako jako naprednih civilizacija Po pitanju kalendara i astronomije imali su izuzetno razvijene te sustave znanje, iznimno precizne kalendare koji se promatraju no, s obzirom na kretanje nebeskih tijela i uh, uh, tako dalje Ja se sjećao 2012. godine je, da, ne, znači falili su, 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 su ali kujiš za to neko vrijeme ja sam čekala da mi uh, ja dođe sam, mislim, asteroid čekalo, mi smo odbrojavali e... i ništa tako da ajde u tome malo sfulali ali, ali svejedno jako jako razvijen kalendar za to neko uh, vrijeme um, također ono što malo ljudi zna u vezi Maja i majanske političke religije je da su oni imali jako bogat panteon bogova mm -hmm. a, koji su bili povezani s različitim aspektima jel, prirode, društva, ljudskog života i svaki bog je neko imao svoje određeno područje nadležnosti. Ne znam, sunce, kiša, plodnost, rat, smrt i tako dalje. Ništa što ne znamo do sad. Mislim, svi ti bogovi su mm -hmm. imali takvu, nadležnost. Ali oni imaju u svom kao panteonu više od 250 bogova da. Maje, da. više od da. 250 bogova. A ne čuje se puno o tome. Ne čuje se puno da. o tome. Kojiš, I neki povjesničari dan danas zapravo se ni ne mogu dogovoriti koliko ih točno ima, zato šta uh, se dešava da Maje jesu jedna civilizacija, ali dosta raštrkana. Mm -hmm. Radište sela, običaj i tako daje. Selo i običaj, moramo ih voljeti. Uh, primjerice, bog sunca kod Maje je poznat kao Ahkin, King Au, King Ajav i tako dalje. Um, Zvučilo različite... mi je kao da si rekao Kim Kardashian, <laughs> zame Kim ostalo. Kardashian u majanskoj <laughs> religije? Da, to želim. <laughs> to um, je to. U svakom slučaju, poslali su različiti nazivi koje su koristili zapravo za iste bogove, tako mm -hmm. da još uvijek se nek i ne mogu ni dogovoriti koliko je zapravo tu bogova bilo, ali no. zna se da ih je bilo jako, jako, jako puno. Um, religija maja je isto tako meni jako interesantna zato što se jako bazirala na praksi i većina tih političkih religija se bazirala na praksi mislim sve religije se bazirala na praksi mm -hmm. to je življeno iskustvo mm -hmm. religija je življena u svakom aspektu doslovno svakodnevice uh, primjerice rituali žrtvovanja svi ti običaji prirode je bila glavni element jer o prirodi su ovisili uh, planine rijeke šume i da, da. tako dalje životinje um, imali su isto tako su oni imali neku ideju, preružbu o životu nakon smrti. Vjerovali su čak u neku sličnu verziju reinkarnacije, iako kasnije ćemo čuti još uh, o tim reinkarniranim <laughs> uh, vjerovanjima, ali čak su i oni imali to. E sad da se ja bacim, bacim na ovog naše Kana. Ja sam zaboravila da ćeš ti o njemu pričati. Si cijelu uvertiru, brate, napravio. Ne, ti li... ne, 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 okay. dobro je to da si napravio. Um, da. Kugulkan, dragi naš kugulkan. Uh, jedan od najvažnijih božanstva u mitologiji Maja. Uh, kulkan se obično prikazuje kao pernati zmaj sa šajanim perijem Tako da ako odete jednom u zemlje Srednje Amerike Ako vidite negdje pernatog zmaja sa šajanim perijem, to je on <laughs> <laughs> uh, Bio je bog vjetra, kiše, obnove znanja, mudrosti Povezivali su ga sa plodnošću, poljoprivredom, kalendarom um, On je bio kao neki učitelj, kultivator Navodno da je poučavao ljude o poljoprivredi, matematici, astronomiji i tako dalje Uh, i ono što sam rekao da postoje različite imena za uh, istog boga praktički tako su ti jasteci imali uh, Quetzalcoatl, uh, Quetzalcoatl, dobro sam rekao nekim mm -hmm. čudan uh, on je isti zapravo bio ali u astecima primjerice <laughs> uh, neki smatraju da su to zapravo ono isto božanstvo samo za različita naziva uh, ostavio je sam po sebi ostavio jako dugog trakti po arhitekturi maja jer neke od glavnih monumentalnih uh, građevina u Srednjoj Americi, kao na primjer Kastilja u Čikenici, uh, inače poznat kao hram Kugulkana, je upravo čičenica. za čičenica, da, Mislim, Čikenica. Čikenica. ne, <laughs> Vrlo je moguće Skoro. da sam i da ja, mo, Čiče, možda nije je chicken, chicken ono, sigurno, ali nije ja chicken mislim sigurno. da nije chicken, chicken nije sigurno, uh, osim u mom slučaju, u mom slučaju je chicken. Chicken, co? tako je. <laughs> um, Hram Kulkana, to je full poznata piramida, da guglate sigurno ste je vidjeli nekad, mm -hmm. um, isto tako ta piramida je savršena zato što je jako povezana sa kalendarom i astronomijom jer je tako sagrađena kao sve te stare građevine ono su sagrađi, građirne, s obzirom na ono položaj sunca da se da, da, ono da je to, totalno obskurno. Uh, umjetnosti on je čest motiv. Njega ćemo često vidjeti u arhitekturi, u elementima da se baš koristi lik kukulkana uh, um, i često je prepoznat, koji je da se neko pernati maji um, u bojama. Vidi, A vidim ga ja nekad. Vidi, ad, ba, ja znam da ga da, ti da, da, vidiš. Da, da, kad dom, kad u, ješ spavati, tako uglavnom da uh, jedan od najbitnijih bogova značajnih bogova i ušao um, sam u neku zamku kad sam više istraživati jer sam saznao sve više i više <laughs> i ako vas više zanima stvarno ono, možete svašta vidjeti i možete svašta otkriti uh, meni je zanimljivo pogotovo kod maja. maja imamo i danas ne smijem to 6 da, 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 ona maja ali se više ne štuje ovakva religija jer kada su došli izločiti europljani ja, uh, stvarno su mi stekao kolonializam učinio katastrofa stvari da. u srednjoj i južnoj americi i cijela ta kultura je zapravo zamrla. Ostali su naravno podomci Maja koji su sad stigmatizirani zapravo u selima i tako dalje i ne štuju više na isti način te obrede. Jer ono što sam rekao... Ali dalje življenosko... su spiritualni, i dalje samo spiritu, im se to dalje, preoblikovalo. Tako, i dalje da. njeguju te neke običaje. Naravno, da, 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 da. Uh, Ali nije više toliko življeno koliko je bilo mm -hmm. prije. Mm -hmm. uh, pogotovo u tim nekim situacijama oni su se jako slani na žrtvu, na žrtvovanje. Uh, mislim, vjerujem da sad sigurno postoji negdje oblik žrtvovanja ali sigurno je toliko velebno i masovno koliko je to bilo prije da, da. Jer, sad ih jako malo s obzirom koliko je to bilo prije uh, tako da jedna kultura koja umire um, i jezik i kultura ali koja je jako jako značajna i velika mm -hmm. I ono, Zato sam mm -hmm. je i spomenuo kao prvu jer imamo što da manje znamo o tome da, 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 pa, pa u biti je, zato što, mislim, mi smo uvijek čuli za, za Maje i slično i znala sam za te, te stvari sa, sa kalendarom mm -hmm. i tako to. Te nekakve osnovne informacije, ali nikad nisam znala da tipa imaju toliko bogova, da, ono. Da. Jer nisam išla nešto previše istraživati, do duše čula sam za Kukulkana, to jesam, mm -hmm. i čula sam još nekakve ostale dejete iz kojih se sad ne mogu sjetiti mena, ali tipa... Gledala sam i dokumentarce što se toga tiče, ali nikad nisam ušla u extensive research u vezi toga jer nije prva stvar kad ti padnu na pamet tako nekakvi bogovi. Znači, prvo ti pada Grčka, prvo ti pada Rim, prvo ti pada tako ili je. kod nas ovdje Slavik. Tako uh, je. Znači, uh, ovisi i to mi je drago da si izabrao ku prvu zato što mislim da, da je to jako zanimljivo i uh, nadam se evo da, da će me to sad inspirirati da ja isto malo otiđem pogledat i da možda se opet prisjetim pomoću nekog dokumentarca mm -hmm. ili Nekakvog članka ili nešto. Ima i zanimljivih priča, jer uh, ono što mi moramo slaviti da su ljudi, ne samo da su stavljali bogove za različite te prirodne pojave i tako dalje, već su oni gradili priče za njih. Yes! Uh, to je stvarno fantastika unutar realnosti. Da. Da. Meni je nešto jako divno. Svaki bog imao priču i odnose mm -hmm. sa različitim mm -hmm. bogovima drugima i uh, negdje više, negdje manje. Mm -hmm. Prema su u ima nekih priča, ali definitivno ne toliko koliko tipa ima u grčkoj mitologiji, da, da, koliko da, da. ima u hinduizmu i tako dalje. Da. Definitivno ne, ali svaki bog ima neku priču. Exactly. Kojiš, ljudi su stvarali i priče da. za te ovo. Što meni čini cijeli taj uh, eksperijens i vjerovanje puno značajniji. Mm -hmm. Jer vidiš koliko ljudi zapravo ih priča, koliko je ljudima priča bitna. Kojiš, a ne samo, ok, ti si bog sunca i to je to. Absolutno. Ne, priča. Apsolutno, yes, Koji, yes, yes, je yes, samišno. yes, yes. Odlično. Idemo dalje. Idemo dalje. Moja sljedeća je vezana za jedan univerz koji ja i ti jako volimo, a to je Game of Thrones univerz. Uh, Okej, okay, yes. se, bravo. Uh, Game of Thrones, zato što cijelo vrijeme unutar Game of Thrones, ako ste ikad gledali, pa ili House of the Dragon ako ste gledali ili ako ste čitali or whatever, uvijek čujemo to Faith of the Seven, uh -huh. Faith of the Seven, ono kao bla uh, bla bla, but what is the Seven? Ovaj, jer ja nisam baš uh, nešto previše to shvatila u samom gledanju, niti sam nekakvu preveliku pažnju obraćala na to unutar samih knjiga koje sam čitala. Mm -hmm. Nisam ih pročitala sve, ali tipa pročitala sam, ako se ne varam, prve tri. Mm -hmm. I, ja mislim... Što je dalje puno. Da, što je Top, dalje puno. Da je na nije napisao šestu. Istina, tako je. <laughs> ovaj, aha. ovaj uh, ali mislim, so what is the seven? Uh, dakle, also known as God of Seven ili Seven-Faced God ili New Gods. I tamo isto imamo Old Gods and New Gods. Uh -huh. um, to je dakle bog iz glavne vjere unutar uh, cijelog uh, svijeta u Game of Thronesu, uh, a ta religija se zove Faith of the Seven. Um, I to je zapravo jedno božanstvo sa sedam lica, točnije sa sedam aspekata, a svaki aspekt represents one part of life or existence. E sada, koji su to sedam aspekata, ti se možeš pitati. Prvi aspekt je the father, koji zapravo označava taj divine justice i uh, he judges the souls of the dead. Dakle, ti pred fathera dolaziš once you die and he judges you for your sins. Dakle, uh -huh. ovaj, međutim, onda imamo the mother. Uh, mother označava zapravo milost, uh, peace, rođenje i plodnost i osim toga uh, tipa njoj se uh, farmeri mole za, za dobar harvest, jele. Ovaj. Sljedeće, sljedeći aspekt nam je the maiden ili tiga cura Koja zapravo predstavlja tu uh, nježnost, innocence, purity, ljubav, ljepotu I uh, štiti zapravo uh, djevice i općenito innocence Like for example ona štiti djecu jer djeca su inherently innocent mm -hmm. um, Onda imamo the crone ili ga starecu reći staricu, vješticu Uh, koja zapravo predstavlja mudrost i pogled u budućnost i nekada se predstavlja kao slijepica a to je isto tako kada pogledaš unutar nekakvih ostalih mitologija ali općenito u vezi nekakvih way of living um, uvijek su te nekakve ono prophets bile dosta puta blind uh, jer kao by blinding your physical self ti vidiš puno više uh, vidiš totalno drukčije osjete i sve i Dosta puta su ti nekakvi profeti Ili whatever bili slijepi mm -hmm. Tako da se često zna pokazivati Kron kao slijepica uh, Onda imamo The warrior koji zapravo naravno Predstavlja snagu i hrabrost u borbi Which is logično sa svim, Neko ko je strong Neko ko je capable Onda imamo The Smith ili Tiga kovač koji predstavlja creation and craftsmanship i on također pomaže radnicima da nastave raditi. Znači to ti je ono tipa kad se ti u Lerotiću nakon jako duge ovaj, smjene, smjene onda sata, ti da. angažiraš The Smitha da ti on pomogne da ti završiš svoju smjenu u <laughs> e, Jasno, to da. To sam te ja uhvatila par puta iza šanka kad se se molio. To ti je to. O, <laughs> I onda na kraju imamo The Stranger koji zapravo predstavlja smrt i nepoznat na to i rijetko se moli tom aspektu i njegove zaslužavke, takozvane Silent Sisters koje mrtve spremaju za pogrev. E sada, što se tiče Strangera, on nije... Ni muško, ni žensko. Točnije, ne predstavlja se kao muško, ili ni žensko. We love non-binary representation. To je to. Uh, tako da je Seven podijeljen jednako na muškarce i žene. Dakle, muški su father, warrior i smith, a mother, maiden i crone su ženski. A stranger je neither. Mm -hmm. uh, često se zapravo stranger prikazuje kao nekakvi kostur ili općenito nešto strašno. Ali isto tako kada se stranger crta ili tipa ako se radi keep, uh, često je okrenut od viewera. Upravo zato što to predstavlja nešto nepoznato pa se ne može vidjeti njegova ili njezina uh, njegove ili njezino lice. Zanimljivo. Ovaj um, i primjer te Silent Sisters koje služe za Strangera one su zapravo unutar te uh, te Sect of the Seven uh, su jako ne, ne, ne možeš reći holy ali tipa to to ti je nešto ko ovaj časne. Znači mhm taknut časnu, pogotovo ne znam, rejpa časnu ili nešto će rezultirat in instant death. Znači, one služe strangera i to je to, ti nje, ne smiješ njih dirat ne smiješ pričati s njima jer one u biti ne mogu tebi ništa reći nazad one imaju taj vow of silence da, da, to je da, u biti da, da, slično da, da. nekakvom ekvivalentu ovih naših jednog reda časnika koji imamo, nisu to klarise nego uh, ili možda jesu, e, ne znam Ali siguran, imaju, ima imam, ta te jedan, jedna grupa časnika koje ono, imaju vow of silence mm -hmm. i isto tako žive u samoći znači niko ih ne smije posjećivati ništa mm -hmm. Ovaj, tako da eto, ako nikad nisi znao, to su ti, uh, to ti je seven, koji je glavni bog, sa zapravo sedam aspekata unutar toga. I sada kada budeš gledao House of the Dragon ili Game of Thrones ili kada budeš čitao, sad ćeš znati, aha, ovo mi je Miha rekla u podcastu. <laughs> e, <laughs> zanimljivo, to je politeistička religija. Na neki način, uh -huh. opet je jedan bog, sedam uh -huh. Jako zanimljivo. Što je jako zanimljivo uh, u biti. Da, da, da. da, da. Um, ne, taj univerz je meni jako, jako zanimljiv i volim ga. Uh, zanimljivo je kako nema pravih bogova i ni krivih bogova u ovom univerzu. Exactly. Niti je on puno pažnje obratio pak u taj neki mm -hmm. ko, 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 kozmir, ajmo reći taj neki, u tu cijelu, cijelu kozmičku realnost cijelog svijeta. Kozmir, je li to uh, Sanderson? Yes, <laughs> je, potrebio, ali nema veze, kojiš, <laughs> da, znaš šta misliš. Znam šta mislim, znači cijeli taj svemir. ni yes, yes, Nije yes, on yes. toliko to razradio kao neki drugi autori. Uh, jer I je imaš... zato što nije nije toliko ključno nije fokusu, unutar te priče na primjer više unutar Game of Thronesa je ključno taj šta se sve događa inside of that church uh, meni čak i jako bolje na neki način znaš šta ti on, on ti je napravio to da nije bitno koja je ideja iza mm -hmm. svega toga bitno je da e, ta religija utječe na život ljudi upravo tako a, i da se zbog nje odrešavaju neke stvari mislim nije to jedini bog mi imamo taj all gods da, imamo da. Roll, roll kako se on zove od red priests bože da tako da, kužiš, je da, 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 da tači, imamo yes. više bogova i svaki bog Svaki mm -hmm. bog ima neku, neke sposobnosti Može dati koje su nadljudske I, I all gods, i seven su i Svi, svi da, Znači da. ne postoji pravi bog Zapravo ja mislim da je on To je moja hipoteza, mm -hmm. sad me slušaj Da zapravo postoji vjerojatno jedno božanstvo Koje samo ima različite imena I ljudi ga različite štuju da. I s obzirom na to kako je štuju Svi oni mogu imati neke posebne moći mm -hmm. Koje je mm -hmm. ko red priest, ko šta brand može vidjet Koje mog ško putem all gods, putem tako stable Svi oni imaju nekog, neke istine samo se drugačije štuju, drugačije nazivaju. Yes. Vjerovatno je to jedno, jedna sila koja mm -hmm. postoji, koji, mm -hmm. uh, koji Martin nije još pisao puno. Može uh, i neće. S obzirom na njegov <laughs> tempo. Nikad <laughs> neće, nećemo saznat gotovo. neće, iskreno ne bi mi ni smetalo da nikad ne napiše. Jer to zato što, nije fokus. Tako je, to nije fokus, ali interesantno jako kako interesantno. svaki zapravo Bog ti može dati neke nadljuske moći. Mm -hmm. uh, mm -hmm. Tako da da, interesantno. Sviđa mi se da to odabrala, yes. bravo. Jesu. Thank you, thank you so much. Uh, ja za sljedeću idem u uh, živuću živoću politeističku religiju, a to je hinduizam. Uh! Ok, sad kao svi znamo nešto o hinduizmu, ok, sve to stoji, ali uh, pričam malo o meni najdražem uh, bogu, a to je Ganesha. I svi sigurno. Ako, ja, ja da znam ste... Ganešu osobno. <laughs> <laughs> Ti Ja yes, <Ganesha>. yeah, yes. <laughs> <laughs> Volim što ja oh. svakog Boga apparently osobno znam. <laughs> da. Ti spomeneš Boga ja sam kao yes, been there, done that. Yes. Znači <laughs> This is um, da, odabrao sam Ganeshu, uh, a a zašto sam odabrao hinduizam? Zašto što je hinduizam, wow, ljudi moji hinduizam. Ja inače stvarno obožavam religije, mm -hmm. pogotovo je naše. Mislim, ne, I volim imaginarne ove realne od kojih ljudi žive mm -hmm. su, mi, su mi fascinantne hinduizam je najstarija jedna od najstarijih živućih religija Ako na ne, najstarija najstarija živuća ja mislim najstarija živuća. da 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 znači, dobro ljudi dan, su isto da da i... da se dan danas nekako štuje da da puš. da, da, da. Uh, pogotovo u po pogledu broja slježbenika koje ima uh, ful je kompleksna znači on širok spekta tih vjerovanja, obreda, mitova, filozofija praksi u pravilu bazira se na vjerovanju u karmu, reinkarnaciju, mm -hmm. postizanje oslobođenja od tog ciklusa rođenja i smrti. Inače, se to naziva mokša. Um, Temelji se na tim svetim dnevni, drevnim spisima, koji su poznati kao vede. Uh, I to su jedni od najstarijih tekstova hinduizma. To je baš ono... Toliko priče ima. Mm -hmm. Ja mislim da ni jedna religija nije napravila toliko bogatu priču iza svojih bogova. Mm -hmm. uh, u hinduizmu imamo dosta bogova i jako puno priča i njihovih međusobnih odnosa. Uh, baš kao neki fantasy story koji je wow. Da. sam <laughs> od, od, sam oduševljen kad sam ono davno sam ja već krenuo čitati tu uh, ulazi u hinduizam. Uh, Uglavnom da, uh, različiti bogovi predstavljaju različite aspekte ljudskog iskustva, primijecimo Brahmu kao stvoritelja, Višnu kao čuvatelja, Šivu kao uništavatelja. Svaki bog ima neke karakteristike, simbole i to što se neko mitološke priče. Uh, jako je važna ta duhovna praksa, ta to postizanje uh, Nirvana na neki način, yes, yes. Uh, mislim imamo i budizam koji radi slično, ali to su ti neke istočnjačke religije, primjerice i uh, šintoizam i hinduizam i budizam uh, su nam nekako jako, jako povezane u vezi toga. Uh, uglavnom da, uh, ajmo malo o Ganeša mm -hmm. uh, je predstavlja kao božanstvo uh, mudro, znanje, inteligenciju, uspjeh... Uh, svi ga znamo, ako ga ne znate po imenu, značite ga vjerovatno kada vam kažem da nje, on izgleda tako da ima slonovu glavu i tijelu s većim oblikom. To je svako ima, video. Tako, ima ogromne uši, ima ogromni trbuh, četiri ruke i često se prikazuje kako drži neke objekte, tipa ošlice, lotus, trube i tako dalje. Ja bi samo ispričao ukratko uh, mito o njegovom stvaranju, jer je to mm, nešto absolutno. što je meni, meni osobno jako zanimljivo. Prema mitu Ganesha je stvoren od strane boginje Parvati, supruge boga Šive, Priča kaže da je Parvati željela stvoriti zaštitnika koji će čuvati njezin dog dok je šiva odsutan. Kojiš ona mm -hmm. žena, ona je uplašena i njoj treba zaštitnik. I onda je ona stvorila malo biće od zemlje i upuhala mu život i naložila mu je da čuva vrata i ne dopušta nikome da uđe dok ona ide obaviti svoju kupku. Zviš? Ko prava žena. Tako je. je. U međuvremenu se šiva vratio kući i je ući ali mu ga Neša nije dao, jer mu je bio nepoznat. Kuviš, oh, ne, nećeš ući, ne smiješ, ne znam tko si. Uh, jako jako do... vjeran sluga <laughs> Šiva je bio ljut naravno i u tom bijesu je odrezao neši glavu oh! i kada je prvati saznala šta se dogodilo, bila je naravno potresena mojila je Šivu da vrati život jer ona smatrala ganešu njeni... njihovim sinom zapravo jer ga ona stvorila uh -huh, uh -huh. da bi se udovoljio njezim molbama Šiva je naredio svojim jel, podanicima da pronađu glavu prve životinje koja leži s glavom okrenutom prema sjeveru i da je donesu uh -huh. i tako su oni vratili sa glavom slona je tad prišvršćena na tijelo neše i onda je ono živio i tako je on postao. Bog sa slonovom glavom. I taj mit o neši zapravo ističe njegovu vječitu prisutnost kao zaštitnika, njegovu blizinu majci, parvati i također podsjeća nas na te vrednosti obite i ljubavi i oprostavljenosti mm -hmm. i tako da je uglavnom baš volim ovu priču. Skratka je, ali mi je baš draga. No, ali vidiš, ja. da, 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 to, ja sam uvijek isto, božo moj, vidjela sam različite defikcije, točnije različite sli slike, različitih Indian gods, točnije, ne, samo Indian hindu, hinduističkih bogova, uh -huh. jel? Ovaj, ali da, nikad se nisam zapitala zašto baš on ima glavu slona da. ja znam da, da oni slonove jako poštuju unutar hinduističke religije i mm -hmm. onda sam skontala jednostavno kao pa ede, to je dio toga ovaj, ali možda je dio zapravo vjerojatno poštuju slonove toliko radi toga da, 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 ovaj, da, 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 da sigurno, e, da. To, se imao, to je sve povezano na neki da, način, yes. i krave da, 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 tako je <laughs> što da, da. si ti dalje? Ovaj, što sam ja pripremila dalje Ja sam se dalje krenula maknut Na Elder Scrolls uh, okay. Da, točnije Na Božicu Azuru Uh, e sada, uh, spomenula sam ja ono i Lovecrafta i prije, ali direktno o Elder scrolls Elder su sam pogotovo pričala u prošloj epizodi Pogotovo što se tiče o konceptu Aedra i yeah, da. Ovaj, Tako da, ako vas uh, to malo detaljnije zanima, ovaj, neću sad ulaziti u ovo šta su Deidra i uh, Aedra, Zato što sam to prošli put objasnila, pa ako vas to detaljnije zanima, pogledajte u prošloj epizodi ali Azura je Daedric, se Bože, Prince of Dusk and Dawn. Jako zanimljivo. Eh, koncept je, dakle, spomenut u prošloj epizodi, ali samo ukratko, eh, Daedra nemaju određeni spol, eh, oni zapravo isto su genderless, ali imaju različite vrste predstavljanja i Azura se inače predstavlja kao žena, jeli? Ovaj, I svaki od njih vlada svojim vlastitim dijelom Obliviona, odakle oni dolaze. Tako da, što se tiče Azure, Zovu je The Magic Between Night and Day, Mother of the Rose, Queen of the Night Sky. Ona, dakle, uh, živi u tom Constant Twilightu u svom realmu Obliviona koji se zove Moon Shadow i poznata je kao jedna od najboljih i najmerciful Daedric princes. Uh, radi toga što inače su oni svi onako dosta cruel, Uh, i dosta onako deceitful, jako će vas uh, lako prevarit, lopuže su, ali ona je jedna od najmerciful ones, i zapravo dosta, kako bi se reklo, benevolent. Dakle, dosta je dobročudna. Uh, I isto tako, tipa, ovi ostali, kada popizde, one ćete osakati instantno, uh, to je ne instantno, oni ćete mučiti pardon, dok ona, ako ćete ubit, ubit ćete da ništa ne osjetiš. Znači, it's gonna be swift, and it's gonna be quick, and you're not gonna feel a thing, if you anger her ovaj, um, she's not just about the murder lifestyle, kužiš. <laughs> e sada, o nju unutar Elder Scrollsa najviše worshipaju Dunmeri i Kažic. Dan Danmeri su takozvani dark elves of Morrowind A kažit su cat-like humanoids okay. Znači to sam isto Spomenula yes, malo više yes, o rasama yes, yes. Isto tako ako se sjećate iz prošle epizode Jer koja je bila o afterlifeu Govorili smo kako zapravo Tvoj afterlife ovisi o vrsti uh -huh. Tako da kažit će otić I Danmeri će zapravo otić U Azurin realm once they die Zato što oni njuštuju Um, Danmeri je što ju zapravo na neki način Kind of prisilno Jer ih je ona napravila Točnije, oni su prije bili poznati kao Kimeri uh, Oni su kind of bili afraid of her Doduše, oni su sjebali situaciju uh, njihovi, Oni su bili krivo navedeni Njihovi tadašnji bogovi su sjebali I naljutili Azuru I ona je popizdila I u biti ona se onda naljutila na te bogove Osakatila te bogove I na kraju krajeva je za kaznu Pošto su Kimeri štovali njih ona je rekla, e sad ćete vi najebat i pretvorila ih je u Danmere. Uh, točnije, Kimeri su bili dakle light elves, a Danmer znači uh, dark elves. Mm -hmm. I tako da je ona njihov skin pretvorila u ashen skin, uh, plave oči im je pretvorila into red eyes and so on. A što se tiče Kažita, oni nju štuju zato što im je dala takozvana tri gifta. Uh, dala im je gift da budu najljepša, najpamentnija i najbrža bića na svijetu. Upitno! Upitno, ja jako volim kažic, zato što doslovno humanoid mačka. Da, no, da, da, ono, da, da. Ni ćeš i, bolje. I love him. Ali ovaj, uh, brzi dosta jesu, najpametniji baš ne znam, najljepši upitno. Ali ako oni sebe smatraju lijepima, ako im je to mama rekla, mi ima ne možemo ništa reći. Upravo to, ako to mama rekla. Ako im je to mama rekla, ko sam ja tu da što su Osim toga, im je dala da budu best climbers, što me neću jer kako neće biti sa tim kanđama. Mačke su, mačke su odlični climberi, bože moj. Isto tako, dala im je da budu najuspješniji prevaranti na svijetu šta jesu. Bilo kada, to jest ne bilo kada, ali u većini slučajeva kada igraš tipa Skyrim ili Morrowind ili Oblivion ili tako nekakvu igru koja pripada unutar Elder Scrollsa, ovaj, ako ćete neki lopov zaustaviti, ako ćete neko pokušati sita, to će većinom biti kaži. I <laughs> isto tako dosta ih ima unutar tog Thieves Gilda. Sviđa mi se kako su dosljedni. koji. jako kako su dosljedni ono... Ona je njima dala taj gift tako i je, oni ja? su rekli mi ćemo to iskoristiti. Ovaj, eh, tako da eto, htjela sam izdvojiti Azuru za zato što je ona meni općenito jedna od tih najdražih božica, iako tehnički rekli smo oni nemaju gender, ali uh, isto tako više volim ove Uh, Daedric uh, lords nego što više volim ovaj Nine Divines ili Aedra. Oni su mi nekako, znaš, ono kao, ah, ok mi smo dobri, mi dajemo svijetu, ovo, ono. Ovi Daedra su oni koji imaju flavor, mm -hmm, razumiš. Mm -hmm. I uh, jako mi se sviđa što je ona jedna od tih koji su zapravo dosta merciful i dosta, dosta dobri. Da, yeah. da, da, da. slažem se. Ok. Trebao biti um, malo više u ovaj univers. Ja se upotrebno slažem, jeste. zapravo opet, to je neka stvar koju ja sam igrao Skyrim, ali nisam ulazio toliko duboko u to i onda kad ti u prošloj epizodi mm -hmm. Miss Christians and Lore pričao o tome, tek onda sam shvatio u kutu zapravo toga ima. Nije I isto ja bio... tako, da. što da te prekidam, kad igraš Skyrim, ti zapravo skontaš da ti ono tipa 150 um, Skyrim ima, ono tipa oko 1000 questova mm -hmm. or whatever... Uh, Punkurac tih questova je vezan za bogove. Znači, ti radiš quest direktno za Azuru, radiš ne znam, uh, uh, direktno za, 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 za bilo koga drugog, za Talosa, za ovo, za ono. Radiš za svakoga od njih i to je tako jebeno fascinantno. Je, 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 odlično. Kojiš, ja nikad nisam ulazio toliko duboko, ali sam vidio da je to tako dobar razlažen universe mm -hmm. i definitivno Skyrim već nisam igrao jako dugo. Yes, trebao bi opet, trebao bi opet malo se baciti na Skyrim jer to, to. to, to je svevremenska igrica, mm -hmm. baš ono ono očarovati, izašla je davno davno, Mislim, u tom A nekom mi je, svijetu. je 2012. Da, godine. u tom nekom svijetu razvoja tih uh, igrica definitivno je davno. Um, ali uh, volim je, baš je volim, baš je volim. I mogu bi, mogu bi ponovno. Trebao bi. Um, okay, sviđa mi se. Yes. Ja se sad bacam na jednu božicu u šintoizmu. Šintoizm? Jebo te Šinto za tu religiju nisam čula, bog te, <laughs> od, osnovne. Znači, what? Da, da, isto jedna živuća Politeistička religija mm -hmm. ja para. E, Ugratko ću onako nešto sitno ću da, da shvatim ono što sam rekao hinduizam općenito istočnačke religije politeističke su slične na neki mm -hmm. način tipa schentuizam vjeruju u, ham, u kamije to su ti duhovi bogovi koji se tako razivaju. mogu biti povezani s prirodnim pojavama planine rijeka stabla voda nekim mitskim bićima predmetima ljudima i tako dalje uglavnom isto je duhovna nekako religija jako duhovna, kao i budizam ili hinduizam. Da. je jako s prirodom, primjerice svetiša u Japanu su smještene u prirodnim okruženjima, kao što su šume, brda, obale i tako dalje. Također jako su povezani sa obitelji, jer ima, zapravo, taj japanski identitet nacionalna povezanost i obiteljska povezanost je jako utkana u sam šiktoizam mm -hmm. tako da mm -hmm. zato mi u japanu vidimo baš jedan jaki značaj u, i ne samo u nacionalnoj pripadnosti nego i u obitelji jako veliki naglasak japanci stavljaju na obitelji na nacionalnu pripadnost upravo to ima srž ima još šintoizmu. božica koju se ja odabrao je ametarsu omikami Uuu, uh, okej. Okay. Da, da. Nikačula, vidiš, Nikačula. Uh, Prvo, Amaterasu Omikami, da. Amaterasu Omikami, uh, Je od najvažnijih i najpoštovanijih boga u šintoizmu. Uh, Božica Sunca smatra mm -hmm. se predakom Japanskog carskog roda. Praktički svi carevi u Japanu koji su bili, su bili zapravo, smatrali se izranim predkom uh, Amaterasu kami. Um, ona je jedno od troje djece božanskog para iza Nagi i iza nami. I mm -hmm. uh, sad imamo tu Priči su kada je njezin brat uh, Susano Bogoluje stvorio nered i kaos u tom nebeskom svijetu, A ama... misliš možda uh, Tor? E, da, da, to, da, tako to, je, da, tako u prijevodu. Je. <laughs> kada je njen brat stvorio neki, neko sranje kako to braća rade. Amaterasu kami se povukla, znači povukla je u svjetlost jer ona bila božica sunca i sakrila se u pećinu. Mm -hmm. Što je rezultiralo zapravo tminom na zemlji, znači nije više bilo sunca na zemlji i naravno bez svjetlosti i energije sunca ljudi a i bogovi su patili i sad da bi je vratili drugi bogovi su osmislili plan izveli su ples i zabavu ispred te pećine gdje se ona sakrila stvarali su buku u veselje naravno i to je sad nju zaintrigiralo kao šta je sad to um, i kako je bila zainteresirana otvorila je pećnu kako bi bila što se događa a onda su bogovi postavili ogledalo ispred ulaza kako bi zadržali amaterasu i kami izvan pećine mm. ali kada je ogledala, ogledalo vidjela je predivnu refleksiju sebe i shvatila je da je njena svjetlost zapravo vitalna za svijet, shvatila je da je njena uloga kao boljice sunca nije samo bitna već i neprocenjiva za ostatak svijeta, izašla je iz pećine i tako je vratila zapravo svjetlost na um, To je tako lijepo, Da, da, jako je, jako je lijepo. Um, ali sama Amaterasu Amikami ima jako, jako duboko korijen utjecaja japanskoj kulturi i povijesti. Mm -hmm. Ona je simbol japanskog nacionalnog identiteta i vjeruje se da je odigrala ključnu ulogu u osnivanju japanske države Uh, i njena prisutnost i moć obuhvaću va važan dio te intuističke tradicije vjerovanja u Japanu i evo sad samo da ti dam tu neku ono ona božica sunca, a sjeti se kako izgleda japanska zastava. No, oh, da, yes. Kužiš. To ah, je to. Okay. Tako da, jako, jako interesantna da, i općenito kako ono nazivaju Japan Zemljom, zemljom je, izlaze, je, zalaže, Za sunce. Iz, Izlazećeg ili zlazečice. Je, izlazeć, tako je. Zanimljivo, mm -hmm. prezanimljivo, više nikad nisam znala ovaj, baš povijesti za svega toga. I drago mi je da se baš izabrao ovu religiju i ovu božicu jer kažem ti, ja sam za šintoizam zadnji put čula godinama. Uh -huh. Ono, stvarno dugo nisam čula za koncept toga, a nikad nisam upoznata bila sa nekakvim dijeti iz unutar toga. Tako da baš mi je drago da se izabra to, jer sasvim i je, evo, još sam isparko jedan interes. Buz, da još kojiš kad pogledaš tu zastavu, on bože Povijest dali, on je čak toga. Da, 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 i koliki utjecaj Uf. zapravo je to ostavilo na Japan na kraju krajeva. Da, da, i sve Baš ono, sviđa. počinješ povezivati da, stvari. Da, da, da. Nice, ok, I like da. that. Dob da, Dobro, i si si Dobro si izabrao. Dobro si izabrao. sljedeće dolazimo do Dragon Age universa. Točnije, govorit ćemo about The Maker i Prophet Andraste. Uh, e sada uh, makera zovu the maker of the world ili wellspring of all zato što je on mene. stvoritelj... u pa, pa bože <laughs> moj uh, ja sam lesbian Jesus ali to se zna da ti nekakvi kao kao bog koji je stvorio svijet tako to je. to se zna jasno o, ovaj, po, po, pogledaj se ti tako kršan <laughs> muškarac uopće ne bez ne, tri ne, <laughs> ne, ne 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 a, a dobro sad gle mal, malo dugo nisi bio aktivan istina Koš, i to je to i samo to i to je to ovaj ali, ali, da, uh, on je worshipped by the chantry. Uh, I u biti, uh, Andraste, uh, njegova profetica, je inspirirala nastanak chentrija. And također, ona je seen as his spiritual wife. Amo okay. tako reći. Ovaj, dakle, je nešto zapravo kod crkva u nas institucija, kad kažeš crkva, to ti je čentri. Okay. Um, dakle, na Makera gleda kao all-knowing, all-powerful, Na primjer, isto kao što mi gledamo na našeg kršćanskog boga, ali isto tako vjeruju da ih je Maker napustio. E, radi i smatra se da je to zbog grešaka u njegovim kreacijama. I vidjet ćemo zašto je to tako. Dakle, Maker neće ispuniti nikakve želje, niti pomoći direktno, sve dok se Humanity ne pokaže da je worthy again. Mm -hmm. Jel? Sličnu stvar zapravo možemo vidjeti u kršćanstvu kada pogledamo na to da će se Isus vratiti kada smatra da je spremno. The, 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 the da, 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 možemo pući paralelu. Um, što kažeš? Možemo pući paralelu. Definitive. Da, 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 tako je. E, vjeruje se da je Maker davno kreirao fade Uh, kao njegov prvi realm. I njegova prva dica su bila Spirits of the Fade. Unutar, vidićeš uh, vidit ćeš ga kad budeš ovaj igrao općenito Dragon Age, vidiš da se ti često boriš protiv tih Spirits of the Fade zato što dolazi do tog preklapanja Fade-a i našeg svijeta. Ali, uh, lako ćemo doći mi do našeg svijeta. Uh, u biti, on se vrlo brzo maknuo od Fejda i od te njegove prve djece, zato što su ti spiriti koje je on kreirao, su bili u mogućnosti samo rekreirati i imitirati. Because they didn't have a soul. Uh, I on je shvatio da je on tu zapravo napravio grešku u kreaciji. Uh, razočaran napravio je drugi svijet, Tedas ili te ga pravi, točnije ne pravi svijet nego svijet drugi koj kojemu smo mi kad igramo igrice. Ovaj, I um, stvorio je između Fejda i Tedasa jednu granicu koju naziva The Vale. Jel. Tako da ne dolazi do preklapanja, ali dolazi do toga da dođu tears in the whale. Mm -hmm. I onda dođe do, to, do tog preklapanja. And shit. A on je bio zadovoljan ljudima. Uh, people, mogli su sanjati, mogli su imaginirati i mogli su kreirati. Uh, bili su and they had a soul. Imali su ono što Spirits of the Fade nisu imali. They had a soul. Mm -hmm. Ali onda se dogodio the original sin. Tako je. Adam i Eva. Da, da, da. Adam i Eva. Zapravo na kraju krajeva je povezano sa Adam i Evom kada pogledaš. Uh, original sin ili tega first sin se odnosi na to kada su all gods šaptali ljudima and made them believe in them or made them turn away from the maker. I također oni su naučili ljude magiju. Uh, I također, kada ti igraš Dragon Age, vidiš da se na people who possess the gift of magic, da se na njih gleda ono kao, oh, you shouldn't be here, zato što chantry i magic ne idu skupa. I ovaj, tako da još uvijek postoji ta, ta velika, uh, ta, ta, veliki problem između toga uh, in the present day, to tako nazvat. Um, bio je razočaran, jer njegova prva dica nisu imala urge to create, a njegova druga dica created sin. Uh, I napustio je Golden City, njegov grad, a city in heaven, a onda se dogodio second sin, gdje su old gods naučili ljude blood magic i određeni magičari su to iskoristile kako bi invadir, invadirali Golden City and they turned it into Black City. I to je još više njega naljutilo and he cursed them and he cast them back to earth in form of the darkspawn. pa bože kako moj. Kako i treba, Tako A, je. Bože. I tipa kad igraš odma prvi Dragon Age, odma ti je taj blight dolazi, znači darkspawn te kon konstantno napadaju. I to je priča How Darspon Were Created. Ali sada tu dolazi Andraste. Uh, to je Spiritual Wife of the Maker. Njezin život uh, i bila je dosta dugo slave za Teventer Imperium, a kasnije je postala religijska ikona i svetica. Uh, udala se za maferata iz dobrobitnih razloga and political reasons. Uh, however, to nije bio baš sritan brak, ona njemu prvo nije mogla donijeti dicu, onda on imao jednu konkubinu koju je on koristio, kasnije mu je uspjela stvoriti dvoje dice, but they weren't appreciated zato što one nisu došle ranije and shit, basically it was a horrible marriage. Um, nakon toga njezna čer se udaje za teventerca i tu nastaje kontroverza zato što ona je dio of the Chantry, a on je Tevinterinac, znači on što je Old Gods, he's a, he's a magic man. Um, I tu zapravo most of them are killed and Andraste is imprisoned. Uh, nakon nekog vremena, sad ja tu skraćujem priču naravno, uh, nakon što je bila slave dugo godina, she is freed i ona i njezin muž ratuju protiv Tevintera i pokušavaju preobratiti Tevinterance na The Maker, točnije na Chantry. Ali na kraju krajeva, njezin muž dakle, klasični balkanski muškarac, nije mogao prihvatiti da je njegova žena bolja od njega i da je njegova žena prva in the eyes of the maker. Klasik. On. A bože, pa to sad te kažem, klasično. On jednostavno nije mogao prihvatiti da je ona u boljoj poziciji with the maker than he is. I on ti je tu zapravo njubi treja and he burns her at the stake. Misleći da će on zauzeti njeno mjesto. Predivna priča. <laughs> tako je, ili tako? <laughs> da. Ali tu uh, maker je pogotovo popizdio. Andrasta je zapravo uspjela uh, makera um, da oproste ljudima for the sins, ali once she has been taken away for him, on se zakleo da neće više pomagat and he moved away from his creations at all. Zato što nije, uh, bio je toliko razočaran Uh, in the betrayal that was done to him by killing Andraste. I ovaj, do današnjeg vremena se nije vratio, a Chantry vjeruje da će se vratiti kada se Chant of Light zapjeva from all corners of the world. I do tada on samo one koji prate Andraste's teachings, Um, ne ne bož moj Nego im pomaže I isto tako kada umru On ih bringa sebi A oni koji ne vjeruju u Andraste's teachings uh, They wander to the fade Cijelu vriječnost mm -hmm. Dakle oni pripadaju the other gods i to ti je priča about The Maker and Andraste. Vidiš, nikad nisam igrao Dragon Age, tako da uopće nisam upućen mm -hmm. u cijelu tu priču. Tako da kad mi pričaš o Mejcu, samo nemam ne, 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 ne neku povezanost veću s tim. a mm -hmm. uh, Vjerujem da sigurno ima nekoga ko slušate je, ko je igrao. Zdenko, zdenko I, i, znači, Zenko e, i, znači, i znači <laughs> više o tome, ali um, sad to želim igrati. A Joj, pužiš? ti meni samo mislim, stretch, u ovo je... <laughs> <laughs> ja ti samo dajem dobre predloge. Ne, ovo, ovo nije isto tako u centru, ali je jako, jako dobar backstory koji je potrebno da ga znaš kad igraš. Mislim, ti to pisaš kroz igru. Da, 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 ti ne, to shvatiš kroz naravno, igru. Naravno, tako ne? je. Shvatiš, ti kroz igru. Zapravo, vrlo early on, oni jako dobro unutar Dragon age objašnjavaju šta se događa i di se događa i zašto je šta potrebno and shit. još imaš one scrolls koje možeš čitati mm -hmm, tako. Mm -hmm. ovaj, ali mislim da je ovo jedna jako bitna stvar budući da svaka igra je dosta povezana za taj religijski aspekt pogotovo kada pogledaš Dragon Age Inquisition jer na početku se misli da si ti the prophet of Andraste Jele, ovaj da je da se ona tebi ukazala. Tvoj lik je The Prophet of Andraste. Mm -hmm. Ovaj tako da je bitno razumijeti nekakve ove stvari, tako da eto ako neko se od vas odluči igrati Dragon Age, sada već odmah na početku imate privilegiju da znate uh, backstory svega toga Baš, yes. baš da, A ti igraj to isto. A, jedno a moraš i Mass Effect igrati, pa je me u mater Franko. Ja sam strašan. Ovo je, ovo je strašno, ovo je homofobično na svim razinama. U najmanju Ali dobro, ruku. O tom potom. Da. Ok, uh, ja sam sad, kako sam se držao malo previše živoćih uh, političkih religija, ja sam odlučio malo više one uh, davno izumrle. Aha, tako <laughs> je. A, a to je babilonska religija. Babilonska. Babilon, babilon, svi znamo za Babilon, živjeli da, smo tamo, bili da, smo s njima i bilo je odlično. Sjećaš li se kako smo zapravo osmislili više jezika? Da, kad smo spojili naše jezike. Tako je. I, da, Isporili, plesali, da, u, da u, u, Uvijek se sjećam da, spajanja jezika. Jezična unija, to smo ah, tako jezična zvali, unija, da. tako je, da. Predivno. Ali niko se ne ljubi kao Babilonci. <laughs> Do, <bo. laughs> pa je li tamo nastalo više jezika ili nije? Pa, Jemem, pa ba, kužeš? E. To ti je to. Uglavnom, um, ukratko, zašto nju, da, nije ona totalno različita od ovih drugih primarnih političkih religija... Uh, ono što možemo ako vi ne znate davni Babilon je tamo gdje je danas Irak, mm -hmm. tako da je mreža je to sve, ta civilizacija je bila u drugom tisućeć prije Krista mm -hmm. tako da baš davno, davno, davno um, ali je bila jedna od najznačajnijih civilizacija u povijesti oni su ono, na Eufratu i tigri su na odličnoj poziciji su nastali um, čudno je što danas kad gledamo Irak uh, mm -hmm. i, taj, i taj dio ono gledamo šta je samo sve dešava i kako su i zapravo i siromačni rato i sve, to je zapravo ono koljevka civilizacije. Da, je, ne... Naravno da tako neka koljevka civilizacije će imati cijelu svoju religijsku, uh, religijsko vjerovanje. Ja ću se tu držati Božice Eres Kigal, Isto je znam. Uh, naravno da je naravno. Znaš, naravno. već uh, ja, znam da svih znaš, vjerojatno imaš i njemu telefona. mislim, zapravo ja tebe, <laughs> ja tebe fact čekam na ove e, da, to, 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 to na kraju ću ti reći šta spogodio šta nisi. Tako je, upravo to. Bože Ja čekam. <laughs> <laughs> Neki od boga ste možda i čuli, tipa Marduk, Ištar, mm -hmm. sini. tako da imaju oni dosta, ako ništa čuli smo ih u osnovnoj školi, u petom razredu u osnovnoj kad smo to učili. Da. Uh, iz povijesti. Uh, I naravno da sad ne, Pričam previše, jako je slično u vezi ovih svih ostalih, znači imali ste različite kultove, vjerovanje, rituale, hramove, isto su bili povezani sa ovim proročkim tim praksama, vjerovanjima, astrologija isto bila važna. Uglavnom, same shit all mm -hmm. again, samo u Babilonu i naravno druge priče pozadinske. primjerice tu nam ulazita ta RS Kigal boginja uh, koja je za razliku od ovih ostalih bogova i boginja koje sam rekao do sad, ona je vladarica podzemlja i mrtvih. Ima nešto mm, jako moćno mm. kada je žensko Uf. vladarica podzemlja, samo zato je realno, stvarno pokazuje realnu stvar kako su žene zle i zaslužuju biti podzemlju. Ta, hvala uh, ti. I to je jedan od boljih ti. tih aspekata te religije. Što U, u, u apsolutno, slažem okunno. se. <laughs> <laughs> pa to je ono što ja na početku svakog od kažem. Ti si žena i ti si toliko nebitna. I, i ti si tako ono... upravo to. Idi nego u podzemlje. Apsolutno. Okay. E. Dobro, ona je bila Sestra boginje Ištar uh, i čerka božice Neba, Anua, mm -hmm. um, Reskigala je često prikazivana kao mračna i moćna božica, povezana sa tamom, smrću i osetom. Um, njen dom je bio taj Aralu, podzemni svijet gdje su boravili mrtvi. Uh, ona je imala vlast nad sudbinom mrtvi, kontrolira njihovu patnju. Uh, u mnogim mitovima je njen lik bio povezan sa tminom, tajnama i tjeskobom koja prati mm -hmm. smrt. Znači, boš ono mm -hmm. kao dark okay, bitch. Okay. Ono. zato sam Ja volim dark alt bitches. Kuži, što je to? <laughs> uh, u svakom slučaju, uh, on, ona, nije ona, bila, ona je bila zla na neki način, ali ona je imala tu ulogu Um, da ljudi između Mezopotamije shvate ulogu svijeta i života. Znači, jednostavno je pokazivala tu neizbježnost smrti mm -hmm, i te neke mm -hmm, transformacije mm -hmm. koje predstavlja sama smrt. Um, jedna od najzanimljivijih priča o R.S. Kigal je Skigal, uh, je mito njenom susreju sa boginjom Ištar. Um, inače, ta priča je poznata kao silo poniženja, ajmo mm -hmm. tako reći. U svakom slučaju ide tako, a ja evo, tu sam uhvatio tih par pričica koje sam vojim bogovima odlučio ispričati jer mislim da je simpatično. Uh, uglavnom uh, Ištar odlučuje posjetiti podzemlje Kako bi se susrela sa Reskigal Ištar prolazi kroz uh, sedam vrata podzemlja Na svakom od njih mora odložiti Svoje božanske simbole i moći mm -hmm. I na kraju kada je stigla pred Reskigal Ištar je bila potpuno gola I bez ikakvih svojih božanskih atributa Osim mm -hmm. onih koje vidimo jer je gola no, Najvažnije atribute, <laughs> da, na atribute. Tako I vidimo je. Um, i sad tamo je dočekala je kao vladarica podzemlja na prestolju okružena sa bićima i mrtvima i tako dalje i onda je Ištar htjela nametnuti svoju moć i autoritet kao boginja neba opet, ona je ono, mm -hmm. moćnija ali je bila bijesna zbog njene smionosti kao kaznu za ištar je izdala naredbu da se uh, oslobode sedam smrtnih bolesti na upravo nju mm -hmm. i onda je Ištar uhvaćena u zamku a njen susred se reskija završava tragično Uh, zbog gubitka Ištarine moći, cijeli svijet počinje patiti, a Bogovi odlučuju po svog poslanika da pregovara se Reskigal i uh, izmoli povratak Ištar. Znači, hmm. ona je bila toliko moćna da je ona mogla uništi cijeli svijet. Uh, Koliko god je ona bila, o, nije bila kao Ištar koja je bila Kot. boginja neba, ali mogla je uzeti sve njene moći. Što je mi je bilo genijalno. Zato je ostavila da uopće dođe do njega. Da, da, da. svoje moći da uopće dođe do Seres Kigal. U glom, jako mi se sviđa ta situacija gdje je žena vladarica podzemlja. Apsolutno. To mi Ne, to što, iz... što ja kažem, zlo u žena je uvijek apsolutno opravdano. Znači, ja... <laughs> je, od Eve smo to <laughs> Kužiš, ja ima nešto jako hot u vezi Istina, Kuzi... istina. Zato znači sam i odabro je nisam mislio se ali upravo kad sam išao čitati, to sam shvatio, ok Polo. Da, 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 Olo. da. da. Olo. Ova, ne, ne, to točno to što kažeš sad za Evancija side. Stvarno ima nešto, jer uvijek vidiš te depikcije toga da su tipa muškarci ja, ono bogove, podzemne, bohajde, kužiš, Da, ono kako Da, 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 da. Isto tako i neke ostale religije, ja. vjerovanja, pa čak i fikcionalne <laughs> ovaj religije isto. Ovaj... Um, Uh, jako, jako, jako mi je zanimljiv taj aspekt da žena vlada podzemljem, jer iskreno mislim da bi žena puno bolje vladala podzemljem nego muškarac. Isto tako, kada vidimo malo ovu priču o Ištar i Reskigal, uh, to je opet neka uh, priča o dvije suparnice. Uh -huh. Dvije žene suparnice, koje možemo vidjeti zapravo u različitim pričama, uh -huh. i, i današnjim. Da, da. da. Uh, tako da je jako, jako interesantno. Uh, sviđa mi se, uh, ja od sada štujem Reskigal. Da, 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 kužiš. <laughs> Jer žena me može uništiti, a ja poštujem ženu koja me može uništiti. Zato sam se si Josipom. <laughs> <Da>. <laughs> <Užiš>. <laughs> to, to, jedino, da, to bi šao. Ša, puno stvari. <laughs> ovaj, e, tako da, eto, hvala ti što si me, što si me prosvijetlio. Vez toga, jer za nju čula nisam. Za nju čula nisam. Tako da, eto. Evo, s time smo došli do moje zadnje i zato sam odlučila uzeti dune. Uh, ovaj okay, dune. Okay, uh, Leto uh, drugi Atreides ili tega God Emperor. Ovo vam je spoiler uh, ako čitate ili ako čekate da svi filmovi izaću, ali dok oni dođu do God Emperora, to će trebati još nekih 30 godina otprilike, <laughs> da. tako da ali ako ne želite spoiler uh, jer ovo praktički ide na kraj serijala, onda preskočite ovaj moj dio u sljedećih 5 minuta or whatever ovaj, uglavnom, ukratko rečeno uh, gledos film i, nisi čitao knjige, to znam. Nisam čitao knjige, ali sam uh, se spojilo pa sam pročitao onako kratke sažetke jer me ful zanima. Ok, Tako dobro. da znam nešto. Dobro, dobro, dobro. Uglavnom, uh, znaš, Paul Atreides uh -huh, koji uh -huh. glumi Timotisha Lama Bing Bong <laughs> ovaj, uh, i Chani koji glumi Zendeja. Uh, znači, Paul i Chani zapravo imaju djecu. Uh, jedno od to, te djece je Leto drugi koji je dobio ime po svojem djedu Letu prvom. I on je zapravo treći i posljednji vladar of the Atreides Empire. Uh, on započinje svoj život kao normalni čovjek, uh, dakle normalan princ, uh, normalan budući heir, uh, Ali vrlo rano shvaća zajedno na kraju krajeva sa svojim ocem da humanity mora narast. And he needs to make it his mission. Uh, točnije, on mora osloboditi humanity. To je Paul isto svačao, ali Paul je imao dosta problema sa tim nekakvim moralima. Mm -hmm. uh, Paul je išao to sve nekako... Ti si biti Paul, ti bi to više išao neko onako pacifistički napraviti, znaš ovo. <laughs> da, da, da. No? Ovaj, Ali uh, Leto je zapravo shvatio, sometimes you have to be Uh, the bad guy in order to make things happen. I on je to jako ozbiljno shvatio. Uh, dogodilo se unutar toga svega, došlo je do terraforminga Arakisa, uh, izumrli su oni sandworms koje imamo, ako ste gledali film ili čitali, znate na šta mislim, huge creatures koje doslovno putuju tom pustinjom i oni su krucijalni za stvaranje spice melanža ili onoga šta pokreće taj svijet. Spice melange, osim toga što se koristi kod droga, koristi se kao krucijalni element za space travel. Tako je, da. I kako se taj ta spaj... da, samo na tom ali kako dolazi do tog terraforminga i svih tih ratova i pizdi materin da sad ne ulazim u tu nekakve detalje? Dolazi do toga da sandworms nestaju. Ali, prije nego što su sandworms ovaj nestali, uh, on u biti leto, uh, kada je lernao ways of the fremen, a to su oni ljudi koji žive u pustinji, on je zapravo u svoje tijelo akceptirao jednog sand trouta ili tiga malog crvića dok su još praktički u tom inkubatorskom stadiju. I tu zapravo leto počinje svoju konvenziju u human-sandworm hibrida. Uh, I prvo je to bio kao nekakvi exoskeleton uh, ovaj, koji je u biti njemu naprijedio životni vijek, snagu, reflekse, mogao je puno brže hodat, ali kako je vrijeme sve išlo dalje i dalje i dalje, on se povećavao i on je doslovno postao kolosalan sandworm with a human face. Znači, doslovno postao je baš taj sandworm-human sandworm hybrid. E sada, on je vladao with an iron Fist. Znači on je bio, ljudi su njega nazivali uh, tyrantom, znači ljudi su ga nazivali ekstremno strogim, ali on je vladao preko tisu, uh, 3500 godina. Uh, essentially he was immortal, ali moglo ga se ubiti, na kraju ga se i ubilo. However, ovaj, um, on je namjerno bio tako cruel, on je namjerno bio uh, tiranin radi toga što je on znao da ljudi trebaju uznapredovat do, dovoljno i da se ljudi trebaju urotiti da ljudi trebaju shvatiti e, we are humans and we are so much more capable than we think we are i ovaj uh, i tako nakon što je uh, on ubijen on otpušta Sand Trouta iz sebe Počinje ponovni terraforming of Arrakis gdje se vraća u tu pustinju i sandworms ponovno počinju nastajat. Što na kraju krajeva omogućava ljudima da se prošire u svemiru više nego što su ikad prije u prošlosti mogli. I da totalnu dominanciju nad svemirom stave da nije bilo leta, ljudi ne bi shvatili njihov potencijal, ljudi ne bi shvatili šta oni mogu i više nikad ne bi bilo spice melanža koji zapravo omogućava uh, taj cijeli space traveling and shit like that. Njegov zadatak je bio da Humanity pošalje na Golden Path ili ti ga to um, Path of Salvation of Humanity i u tome je uspio dok njegov otac Paul nije bio u mogućnosti to napraviti jer on vjerovao da on ne može i da nešto tako nije possible. I iako je Leto morao glumiti da je on nekakvi tiranin, he knew that it was better for humanity to do so. Tako da in the end on mogućava humanity u više nego što je humanity ikad samo sebe mogao ovaj postići. To je ogromna priča. I yes. to je, wow, e, Spojilo sam se ja za te stvari. <laughs> Nisam pročivao, da, da se spojilo. Da, da. Jako, jako interesantno. Ja um, nemam šta za dodat. Uh, Nadam se da... <laughs> ste preskočili ako ste nije li biti spojlani a, a, a dobro tu še... sam ja preskočila dosta i, ali, ali, re, nije, nisam je ima rekla šta se dogodilo sa onda on je da. također imao i, i ovaj, leto je imao twin sestru e, na, ne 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 to, to je <laughs> znam, znam, znam. Ne, n, nisam ništa rekla što se mm. njima dogodilo da, jer da, da. ono sve te stvari ostavljam vama ali ovo je ultimatno što se događa da. iako tu ako se ne varam završava priča od Franka Herberta ali nakon nastavlja toga se. nastavljaju njegovi, njegovi sinovi, da. ako se ja ne veram, Brian Herbert ili kako se već dakle, zove. Da. Jer oni nastavljaju priču još poslije mm -hmm, toga. Mm -hmm. Znači, ali ako se ne veram, ovo je još Frank Herbert. Da, da. da. da nastavlja se priča i ono što je super što je ta priča u tisućama i tisućama godina zapravo. Da, ja to mislim ono... da je općeniti span deset ili petnaest tisuća godina. Da. da, što bi bilo fascinantno kad sam prvi put čitao. Mm -hmm. wow, to toliko dugo, što obuhvaća toliko širok Sam naspor. leto je tri i po tisuća godina vladao. E, tako da nas čeka još s filmovima jako puno stvari. Jako puno Ja se iskreno nadam da oni neće stati. Ja se nadam da će oni nastaviti zato što... Mislim šta... da neće, jer je dosta dobar film. Da. Dosta je dobar film i mislim da će ovaj drugi jako dio dobar su uzeli vremena da uh -huh. nam pravi dobar film i mislim da će to, Mislim da. Da će to napokon biti ispričano kako spada. Yes. Um, e, eh, ok. Ja sam isto došao do kraja, a to je uh, ko će kuda nego... Uh, ja doma a to je u slavensku uh, mitologiju hrvatsku <laughs> slavensku mitologiju je. naravno Odlično. Uh, ovako ja sam odlučio malo pričati o mokoši isto da se držimo božica znaš božice su puno važnije jer ono, se. Uh, naš primjerice ok spomenuo sam ja tu dva boga na početku ali božice su ono što stvara pa ovaj to. svijet uh, kažem hrvatska slavenska mitologija je zato što da svaka slavenska mitologija ima sličnosti mm -hmm. ali i hrvatska ima neke posebnosti Um, to je grana zapravo. Uh -huh, slavenske uh -huh. mitologije, isto bogatstvo mitova, vjerovanja legendi. Ono što je zanimljivo kod slavenske mitologije, možda kod drugih uh, mitologija. Um, Slavenska mitologija se jako prenosila uh, življenim iskustvom i uh, usmenom predajom. Malo toga je zapisano uh, i onda kako vrijeme ide dalje, <laughs> kako su ljudi prestali štovati te neke stvari, kako je došlo u kršćanstvo i kako se puno toga i substituiralo ljudi su jednostavno prestali štovati te stvari da. i to je umrlo. Tako da mi ono što sad imamo, to je ta ostavština neke ne znamo, mi, znamo mi neke stvari ali i dalje puno toga nam je nepoznato. Mm -hmm. Primjerice, ne znamo puno poznanskih priča u vezi tih bogova. Da. A, mislim, to je slučaj i kod, tipa, Babilonske isto. Ne znamo mi puno tih poznanskih priča, znamo neke A, dok, na primjer, ove danas koje su živoće, ono što sam spomenuo tipa Hinduizam, imamo toliko toga, mm -hmm. uh, ali sve jedno, uh, neke za, za neke bogovi ste vjerojatno čuli, tipa Perun, vale, Svarog, Jarilo i tako dalje, ali ja ću se držati jel ove naše Mokoši. Aha. Uh, Mokoš predstavlja zapravo pravu slavensku ženu. <laughs> Dobro, želimo ovoj. Ona je plodnosti zaštite žena, kućanstva jer svaka mm -hmm. žena je... U kućanica prije tako svega, je. tako je. I, i zemlje. E, e, dobro, sad to više manje, manje bitno. Ajde. Daj kužinu i Ali to, pazi o, povezana je sa domaćim poslovima, sa tkanjem... <laughs> sa obradom vune, Malo se seksistički. Sa žetvom i sa rađanjem. Wow, zamisli, ženu stave tu tako nešto. Znači, je, ovo je Bože. tako stereotipno. Tako neostračno. stereotipično, Bog pomogao. naravno, u svakodnevnom životu slavenskih žena imala je važnu ulogu u njihovoj zaštiti, blagostanju, simbolizirana je ta plodnost žene, mm -hmm. smatrala se zaštitnicom obitelji i doma. Um, prikazivala se kao starija žena sa dugom bradom i kosom to mi je isto fascinantno, znači imala je bradu, okej okay. uh, ali super, zašto ne inkluzija da, um, a ponekad je prikazivana i kao žena koja nosi pšenicu i otkalački stan jer naravno <laughs> <laughs> tu je kao <kaosnoka> žena, <laughs> tako je, <laughs> <laughs> je. Um, inače su obredi i rituali koji su posvećeni Mokoši obuhvaćali praksu tipa tkanja, pletenja, pranja i obrade vune, naravno opet Mm -hmm. stereotipno te često izvodili u ženskim zajednicama, Mokoš je imala važnu ulogu u svadbama, rođenjima i drugim obredima. Isto tako važno je tu jako napomenuti da jako varira o tome kako su neki ljudi slavili Mokoš. Isto tako jako varira kako su je uspoređivali s kim je ona krvno povezana, sa je ranje nekako drugačije mm -hmm. kaže. Uglavnom da, uh, to je to, završio sam sa stereotipom, ali... Pa što kao ne... što je inače, započnemo i završimo alfa i omega, dakle, znaš kako to dakle. ide. <laughs> uh, Samo me zanima je li ono okoš, bokoš, prdne, ne, kokoš, kokoš, mokoš, to je, to, je, je to, to nešto od to... Vrlo to moguće. Ne, ne, no, ja ću je, je, je Ja tekstirat ću je. Ja je te, Ali ne, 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 ne bokoš, prdne, sada, u, u, u ovo vrijeme plete. U ovo vrijeme plete, a u šest popodne rađa. Da. Tako da... A u devet se brije, i to naraste do ponoći. Kurim, to ti je cijeli ciklus yeah, yeah, yeah. moje Moki, ja te nju zovem yeah, Moki, Moki. Ovaj, tako mi je spremljena u ovom... Ovaj, ovaj. <laughs> Tako je, da. tako je. Ovaj, ali, da, ali da, mislim, stvarno kad pogledaš dosta tih starih bogova, naravno, a šta ćeš drugo nego, nego, nego ženu u tim starijim vremenima uzeti kao simbol rađanja, na primjer. Je. Ovaj, tako da, mislim, ne čudi me da, da, da je to zapravo tako, jer slične stvari zapravo no, naravno, vidiš, naravno, bilo ti druge. Pa i ono što sam ja spomenula za Seven u Game of Thrones, Mother predstavlja uh, birth, plodnost, tako, i tako je, te da, stvari. Da. Nije to čudna stvar. Naravno, naravno. O, ovaj, to smo imalo ovako onako, zajebavamo, jeli? Ali sve to ima smisla kada ti pogledaš prije. Kužiš. Tako ne? Ovaj, drago mi je da se završio na slavensku notu. Um, I evo, uh, jako mi je drago zapravo da smo započeli ovaj serijal, jer meni je ovaj serijal osobno jako, jako drag, možda čak i najdraži serijal koji imamo, jer znaš, mene je fantasy i sci-fi. Je, je, baš Užiš... volimo snima, to je baš volimo istraživati za ovo. Ja znam da nije yes. svima ovo toliko drago jer nisu da, svi... Da, da, in, into fantasy, opuš, shit, to mi je jasno, da. ali jer, on, oni koji jesu će poslušati to koji nisu poslušati nešto drugo i... Tako no što, je. Točnije, video, ovo tako. nije direktno samo u vezi fantasy, nego i općenito u vezi nekakvih ovako povijesnih stvari. <laughs> da, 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 ovo, da, da. Razumijem ja da nije to za svakoga, da. ali uh, i dalje vidim da dosta ljudi i dalje sluša ovu epizodu i mislim na kraju krajeva slušali ovu ili bilo koju drugu. Either way, thank you so much for the support. Uh, nemojte zaboraviti pogledat naš Patreon u slučaju da se želite tamo ovaj, preključiti. Mm. Uh, sada uh, pre, preko ljeta ćemo ređe obavljivati, točnije one međusezonske sezone tako ćemo je. obavljivati. Tako je, ovo je 65. epizoda, nam još jedno ovako redova i onda imamo 7-8 vezet ćemo se dva tjedna yes. Ali na Patreon, ako ok se pretplatite, ćete imati normalni sadržaj. Normalni sadržaj mjesto. imat ćete puno više toga, tako da ako želite bar Patreon da imate preko lita, otiđite tako priključite je. nam se na Patreon. Uglavnom hvala vam na vašoj podršci. Znate da nas sve možete naći, eto ne znam ima što ti još nešto. dodati ne, apsolutno ništa. Ovaj, hvala vam što ste podpušili ovo ovaj bilo Hvala vam što ste s nama ovaj, ubrzo i na kraju yes. sezone. i bye, Mwah. bye. bye.